Kako sam i najavila u nastavku emisije, govorimo o Franji Tuđmanu. Danas je 20. obljetnica njegove smrti. S nama u studiju povjesničar je Tvrtko Jakovina. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala. Malo prije smo zapravo zajedno se podsjetili na ove današnje izjave unutar samog HDZ-a. Kako vi gledate zapravo na činjenicu da je Franjo Tuđman 20 godina poslije postao glavna tema na ovim izborima? Pa, slušajte, s jedne strane to pokazuje da oni koji vode HDZ i koji osmišljavaju zapravo i državnu politiku sasvim sigurno ne čitaju analize koje rade povjesničari o načinu suočavanja s prošlosti, a boga mi nisu baš puno naučili ni o politici povijesti iz prethodnih država u kojima je Hrvatska bila sastavni dio. Naime, već jutros je potpredsjednik Sabora, koji je tu stajao iza svog sada saborskog šefa, dr. Reiner, govorio o školskim programima koji ne uče dovoljno, o đacima koji zapravo ne znaju. I ako zapravo gledate kako je to izgledalo u Jugoslaviji se puno više o vremenu Drugog svjetskog rata i Titu kao kultu govorilo 70-ih godina nego što se dogovorilo 50-ih godina. Historiografija, kada je napisana i sjećanja, je bila puno otvorenija 50-ih godina nego je bila 70-ih godina. I to je ovo otprilike što mi imamo danas. Vi ste još u vrijeme 90-ih kod posrnulih HDZ-ovaca, kod onih koji su sumnjali da će više biti na važnim funkcijama, u njihovim sjećanjima na te godine 90-ih mogli pronaći bezbroj kritičkih tonova. Mogli ste čuti one koji su govorili o još jednom mitu koji se ovaj puta spomenuo, a spomenuo ga je premijer Plenković, o beskrajno bliskoj vezi Katoličke crkve i Franje Tuđmana, što je sve konstrukcija prošlosti. Dakle, to nikakve veze nema sa stvarnom ličnosti, ali najbolje od svega o njegovoj nevezi sa Katoličkom crkvom, nepoznavanju katoličkog rituala. Primjerice je govorio Anton Vrdoljak i to je objavljeno u knjizi koja se zove Tuđman izbliza, gdje su mnogi HDZ-ovci bili na promociji te knjige, govorili o toj knjizi, dali izjave u toj i mnogim drugim knjigama, ali u međuvremenu smo mi napustili tu paradigmu, mi smo postali društvo u kojoj su postavljeni mitovi, bilo saborskim deklaracijama, bilo zato što vodeća stranka, odnosno pokret, to vodi na taj način i onda imate zapravo potpuno predvidljivi, ja bih rekao, jednim velikim dijelom rezultat. On, nažalost, može žalostiti jer od takvih drugih kultova je prošlo po više desetljeća, a mi sada ponavljamo iznova, samo u manjem formatu, u manjoj dimenziji i sa manjim kalibrima. 20 godina je prošlo, sada to se nekako, kad gledamo sa povijesne strane gledano, nije to neki veliki period, međutim, može li se sada već zaista govoriti objektivno o ulozi Franje Tuđmana kao prvog hrvatskog predsjednika? Danas smo zasićeni možda zaslugama koje on imao u stvaranju Hrvatske države. Koliko su na to utjecale zaista nekakve njegove državničke vještine, a koliko političke okolnosti, jer znamo da su početak 90-ih obilježilo pad Berlinskog zida, zapravo rušenje ovih sistema socijalizma, komunizma i sl. Da, pa gledajte, nastanak Hrvatske pa i Tuđman kao jedna od ličnosti koja se pojavila je u društvu velikog broja sličnih državnika koji su na vlast došli tih godina. I mnogi su prolazili zapravo kroz vrlo sličan put, da su Ševarnadze, primjerice, koji je postao šef Gruzije, od bivšeg ministra vanjskih poslova Sovjetskog saveza je postao netko tko je 93. godine se, kako je Jergović jednom rekao, prevjerio, je li postao je vjernik pravoslavne crkve gruzijske i nastavio na taj način biti vođa. Dakle, to se događalo sa mnogima. Tu nema posebnih posebnosti. Mnoge zemlje su postale neovisne da to nisu niti htjele, ali mnoge su to postale doista po prvi puta, kao što je recimo Slovenija. Hrvatska nije ni u jednoj od tih kombinacija. Međutim, jedan od mitova koje je također sada izgovoreno i koji se najčešće ponavlja je taj tisućljetni san. Kao da su Hrvati sanjali jednu ideju, to su dakle puke historiografske konstrukcije, što u isto vrijeme ne umanjuje da je postojalo raspoloženje za neovisnost i da neovisni nisu postali toliki drugi. Sad, 20 godina je prošlo. Mi imamo puno slojeva prigodničarske izvještavanja, pa i prigodničarske historiografije. Meni je žao kolega koji sudjeluju u prigodničarskoj historiografiji. To je gubljenje vremena i gubljenje karijera zapravo. Ali, znate, mi od iduće godine ćemo početi dobivati da je zakon, ako se zakon bude primjenjivao, doduše znamo kako to u ovoj zemlji ide, prve dokumente nakon 30 godina
obvezne arhivske pauze, o osnivanju HDZ-a, pa onda godinu dana iza toga o prvim višestranačkim, odnosno 90. godine, prvim višestranačkim izborima i tako dalje. I to bi bio trenutak kada ozbiljna historiografija će moći zaista sa punim autoritetom ulaziti u neke od dokumente. Mene zanima hoćemo li mi to vidjeti i kako će to u historiografskom istraživanju izgledati. Dostupnost dokumenata ne znači još uvijek da ćete u ovakvoj atmosferi imati kritičko istraživanje, ali ćete ga možda imati od ponekih i možda ćete ga imati od stranaca koji će ovdje dolaziti. Za sada slika Tuđmana u procjenama koje bi bile izvana i koje ne dolaze ovdje nije laskava i ona se nije promijenila, ona se nije u tom smislu poboljšala. Tuđmana ne možete gledati samo na jedan način. Međutim, ako državu fetišizirate na način na koji je to u Hrvatskoj uvijek, dakle, bilo kakva država ili stvorena država je apsolutna vrijednost. Da ne propitujete da li ona pomaže građanima, koristi građanima, da li žive bolje i tako dalje. Onda i stvaratelj takve države je sankrosanktna figura. To naravno nema veze ni sa kakvim kritičkim odmakom. To ide pomalo i protiv sjećanja velikog dijela ljudi koji nešto znaju o tom vremenu. Ide naravno protiv svih onih beskrajnih ostataka o tome vremenu koje se ne može gledati izdvojeno. Dakle, mi smo imali rat i tu se Tuđman zapravo najbolje, ja bih rekao, pokazao. On je ispao iz, on zapravo nikada do kraja iz svog generalskog šinjela nije ispao i to je očito bila uloga ili lekcije koje je najbolje svladao, bilo zbog partizana ili bilo zbog kasnijeg beogradskog obrazovanja. Ali ono što se kasnije događalo u Hrvatskoj i drugo što se događalo u Hrvatskoj, pa ne možete sve objasniti sa ratnom situacijom. Hrvatska je... Od pretvorbe privatizacije koja se počela događati u ratnim okolnostima. Pa ali danas, se nastavila, da. Mislim. Pa mi nismo imali već ozbiljan rat nakon 1995. Nakon 1998. godine smo imali završenu i mirnu reintegraciju, ako je već o tome riječ. Ali događale su se i brojne druge stvari. Hrvatska nije bila izolirana slučajno. I Hrvatska nije bila izolirana zbog toga što su nas posebno ne voljeli, iako je to također jedan od tih mitova da je Hrvatska nastala suprotivo mnogima, drugima i tako dalje. Nastala je suprotivo Miloševiću koji je htio uzeti jedan dio Hrvatske. Dobro, ali... otuda Tuđman, zašto je zapravo bio toliko opsjednut s tom idejom da Europa želi Hrvatsku gurnuti u nekakav zapadni Balkan? Pa zbog toga što se Hrvatska ponašala puno sličnije zemljama zapadnog Balkana nego što se ponašala zemljama kora Europe. Pa i zemljama srednje i istočne Europe koje su u tom trenutku se nastojale najviše učiniti zapadnima i gdje smo mi ispali. Dakle, mi nismo ušli ni u jednu od tih asocijacija koje tada nastaju. On se toga bojao zato što je nastanak Hrvatske jednim velikim dijelom, dakle, izuzimam sada ratnu situaciju. Dakle, želja za nastankom države jednim velikim dijelom kod mnogih bila želja obračuna sa mogu pojednostaviti, ali neću, obuhvatit ću najveći dio spektra, obračuna sa Srbima. I u tom smislu je nastajala zapravo demokracija. Sve ovo što je liberalizam, liberalna demokracija je zapravo bila uzgredna, bila je sporedna, ona nikada nije bila u fokusu. Iako bi netko vrlo benevolentan, što ja ne bih bio, 90-ih našao opravdanje za to, nakon 95. ili 98. godine vi niste mogli opravdati tu situaciju. On to nije razumio, a sebe je vidio kao nadsnagu, titovsku veličinu. Ali bilo je puno drugih koji su to koristili oko njega i koji su to nastavili koristiti u vladajući Hrvatskom nakon njegove smrti. Ima je ta jedna zanimljiva ideja kod njega, to je te pokušaj velike pomirbe, dakle da se djeca partizana i ustaša zapravo zajedno stvaraju državu, da se zapravo to sukob taj ostavi po strani. Koliko je ta ideja danas je zapravo na neki način aktualna? Koliko on uspio zapravo, očito da nije kad je društvo i dalje jako polarizirano i zapravo svodi se i dalje na tu neku klasičnu podjelu o ustaškoj partizanskoj djeci ili ustašama partizanima. Gledajte, mislim da to prije svega zaista teško da može imati smisla. Međutim, u zemlji u kojoj je na 20. godišnicu smrti on na ovaj način aktualiziran i na koji se o Titu govori, koji je mrtav 40 godina, u kojoj se o Titu govori gotovo isto na sličan način, onda valjda možete reći da je nešto od prije 70 godina aktualno. Mislim, vidjet ćemo kako će nam opet ovo proljeće
proljeće biti kad dođu majske svečanosti oko Blajburga i svih događaja. Dobro, ali Tuđman ima tu jednu ideju da Jasenovac postane... On je objašnjavao sebe. On je htio sebe opravdati pred pokretom kojega je stvarao i kojega, iako ga stvara, sa uglavnom ljudima sličnima sebi, nositeljima spomenice, partizanima, funkcionerima koji su bili ili trajno funkcioneri ili su bili 60. i 50. godina funkcioneri. Bilo da je to Boljkovac, bilo da je to Manolić, bilo da je to Šime Balen i tako dalje. Konačno, generali koji su bili nositelji obrane su generali koji su došli iz JNA, i to ne samo Špegelj, Tus, Stipetić, Vrbanac, pa čak i ovi drugi koji su danas u suverenističkom taboru, to su kadrovi JNA. Dakle, on je to opravdao, on je sebe nastojao opravdati i mislim da se s tim nije dobro snalazio. Ima još jedna zanimljivost, a to je da zapravo ljudi koji danas ga svojataju, sad sam spomenula suvereniste, ali kad govorimo o tim političkim opcijama, dakle ova nekakva krajnja desnica, isto imaju veliko poštovanje prema Franji Tuđmanu, uzimajući samo jedan dio njegove uloge i onoga što je on bio. Dakle, znamo kakav je bio stav Franje Tuđmana prema antifašizmu, prema NDH, on je uostalom i taj datum oko kojeg danas se također vode neke polemike, 22. siječnja kao dan antifašističke borbe. To kao da nije postojalo i uopće ne vežu to uz Tuđmana. Kako objašnjavate te paradokse? Isto kao što HDZ neće objasniti Tuđmana koji 89. godine o sebi govori kao marksistu i revolucionaru. Kao Tuđmana koji, dakle, oni objave njegove dnevnike u kojima on, ili knjige koje sam ja neke ovdje spomenuo, gdje njegov sin govori o tome kako ga je čudilo da je otac branio hrvatske političare 70. i 80. godina kad su se vraćali iz Beograda, govoreći mu pa oni su te smijenili, oni su te stavili u zatvor, kako ih možeš braniti. Dakle, Tuđman je ostao vezan za sebe iz većine svoga ili većeg dijela svoga života. Zašto je moguće izabrati od Tuđmana samo nešto i na tome inzistirati? Zato što nema kritičkog odnosa. Dakle, mi njega ovdje u bistama ili spomenicima koje nota bene obitelj pohodi kad se otkrivaju, ako nema premijera Plenkovića, nego ide recimo samo predsjednica, ali to je sada druga stvar, dakle, on nije uopće stvarna ličnost. On je ovdje potreban kao simbol i zbog toga Hrvatsku čeka tek u budućnosti ono što se događalo Hrvatskoj sada, jučer, prošlih godina sa Titovim razdobljem. Zato će i Tuđmanova sudbina biti vrlo slična tome jer nismo odgovorili niti na jedno pitanje, niti na jedno problematično pitanje nismo odgovorili. Mi nismo takli ni kada je presuda Karadžiću bila, što se događalo u Bosni, kakva je bila suradnja s bosanskim Srbima, je li to bila opravdana suradnja i do koje točke je bila opravdana, što je sudbina svih tih zemalja okolo, zašto smo mi izolirani, zašto nemamo ni jedno riješeno granično pitanje itd. Ni jedno od tih pitanja na način na koji se ono raspravlja da društvo ne bi imalo kasnije problema nismo taknuli. Ovo je slika božanstva koje je neupitno. Šteta što je neupitno i u znanosti. Gospodine Jakovina, hvala vam na današnjem gostovanju i ovoj analizi. Molim.